Cijenim iznimno, iznimno cijenim i Petkovića i sve to, ali Livaja. Ipak? Ipak. Ipak. Jest da je on na svoju ruku malo. Ali ne možeš biti veliki nogometaš i igrač ako nisi na svoju ruku. Sve ono što oni kažu radi, igra mali nogomet, ovo, ono, sve. Na stranu. Ali kad pogledaš njegovo kretanje, kad pogledaš njegovo primanje lopte, kad pogledaš osjećaj za gol, njegovo građenje, njegovu tehniku, ti vidiš da on nema tajni. Nema tajni. Dok kod Brune ima tih nekih, ajmo reći, i tehničkih nedostataka, iako za momčad Bruno je broj jedan.